Gospođo Budiša, vi ste preko 10 godina u svijetu poduzetništva. Jeste li, 20 godina ste. Jeste li zadovoljni s onim što ste postigli i kad se okrenete i kakva su vam iskustva? Jako sam zadovoljna, već znači 20 godina uspješno radim, zapošljavam, imam dvije tvrtke, otprilike preko 20 zaposlenih u njima, bavimo se uslugama poreznog i poslovnog savjetovanja, računovodstva, revizije, EU fondovima, promocijom poduzetništva i... Vidio sam da ste pratili okrugli stol, je li ovakva druženja doprinose jačanju žene u društvu, a posebno kad su tema poduzetništvo, gospodarstvo i slično? Pa svakako doprinosi tome da se žene odvaže ući u poduzetništvo, jer to je osnovni trenutak kada se treba to prelomiti, da žena postane poduzetnica, a onda kad se u to uputi, onda ćemo biti samo najbolje i daćemo uvijek sve najbolje od sebe da budemo uspješne. Vi kao žena na čelu svoje tvrtke i čuo sam da ove godine vrlo interesantnu nagradu dobivate. O čemu je riječ? Pa, izabrani smo među 300 najboljih kao tvrtka za promociju poduzetništva, te smo dobili nagradu poduzetnici za stoljeća za razvoj poduzetništva. To je bilo ovaj vikend u Dubrovniku. Tako da smo ponosni da smo mi među jedna od dvije tvrtke koje smo u Splitu dobili tu nagradu. Imamo na čelu države predsjednicu ženu. Je li to nekakvi mig, znak da će hrvatsko društvo otvoriti više prostora, da ne bude konzervativno, da se smanju barijere koje na jedan način možda koče razvoj žena da u društvu budu prepoznatljivije? Pa mislim da se tržište otvorilo i da se društvo otvorilo, da su sve predrasude nekako pale, evo tako i tom što nam je predsjednica postala žena, i mislim da žene imaju mjesto u društvu i da su za to i zaslužne, i da mislim da niti jedan muškarac neće praviti nikakav problem da mu žene budu jake u poduzetništvu i da mu budu poslovne partnerice. Zahvaljujem na razgovoru, hvala vam. Hvala.